Dragi gledatelji, dobrodošli u Zlatno klasje. Ovaj tjedan razgovarali smo sa stočarima na temu bolesti kvrgave kože. U prvom današnjem prilogu pogledajte što mljekari kažu o posljedicama cijepljenja te koliko je ono utjecalo na proizvodnju mlijeka. Tijekom sljedećih 25 minuta govorimo i o važnosti analize tla te kutjevačkom portugiscu nagrađenom zlatnom medaljom na svjetskom ocjenjivanju održanom u Pečuhu. Na kraju donosimo atmosferu s radionice Ekološki vrt i razmjene presadnica. Ostanite uz Zlatno klasje. Hrvatska je prva članica Europske unije u kojoj je provedeno preventivno cijepljenje goveda protiv kvrgave kože. Većina domaćih mljekara ovu aktivnost, izvršenu od kolovoza do studenog prošle godine, naziva eksperimentalnom. Članovi udruge proizvođača mlijeka Brodsko-posavske županije neće dopustiti ponovno cijepljenje goveda dok ne budu obeštećeni za brojne posljedice. U toj inicijativi ih podržavaju i druge mljekarske udruge diljem Hrvatske. Zašto je to tako ispalo da smo mi prvi? Mi uvijek prvi idemo. Zbog čega? Da li možda neko skuplja te političke poene ili možda nas stvarno Europska unija sili? Mi to ne znamo, ali mi ne želimo da se to lomi na našim leđima. Nama je recimo prezentirano na sastanku gdje je bilo pozvano, znači Brodsko-posavska županija, Upravni odjel za poljoprivredu, poslao je dopis u 6 slavonskih županija da imamo kao neku edukaciju prije cijepljenja. Gdje smo se mi odazvali i gdje je nama rečeno da jednostavno ne postoje nikakve nuspojave. A nuspojave i tekako postoje, tvrde stočari. Brodsko-posavski mljekari bili su uplašeni posljedica kvrgave kože i pristali su na cijepljenje. Kod Ivana Klasnića u Slavonskom Kobašu, kao i kod većine proizvođača, došlo je do smanjenja mliječnosti goveda. Nakon toga zaredali su se pobačaj junica, najčešće od 3. do 5. mjeseca gravidnosti te brojna uginuća stoke. Vi sad mislite, ona je stenla, međutim kad sam dovezao i kući u 11. mjesecu, ja vidim to počelo da se povađa, došao veterinar pregleda pa kaže ona tebi nijedna nije stenla. Evo sad trenutno imam ovdje u štali, tu imam 7 junica, tamo imam 2. Ja uopće ne znam da li su one stenle. Imao sam 2 uginuća, to je normalno, agroproteinka je odvezla, međutim nikad nisam dobio nikakav papir, ni zbog čega je to bilo. Jednostavno krava nije ni bolovila, ali ništa. Samo se, ujutro sam došao, ona se srušila. Hoću reći, čujem nešto, neka bleka u štali, ja došao u štalu, ona je mrtva. Kod nas se dešavaju neke stvari koje se dotad nikad nisu dešavale. Bilo je i prije povađanja, to nema priče. A međutim, u ovako velikom omjeru nije bilo nikada. Mljekari tvrde da službena brojka od 509 uginulih krava zbog cijepljenja nije stvarna, jer su brojna grla uginula nakon roka koji se priznavao. Milan Bjelić iz Zapolja, potpredsjednik je udruge i vlasnik 90 goveda koja su također pretrpjela strašne posljedice. To je krenulo prvo, stoka stane jest. Ne da ona ne jede nikako, nego što kažu, nema apetit. Krene mršavta, to vam odmah šta znači, znači gubiš na proizvodnji. To je ko prvo, ja sam primijetio te simptome. Ko drugo, ne ostaju stelne. Kod junica koje se trebaju osjement, povađaju se. Ja imam 15 junica konkretno koje trebaju sad osjemenjavati se. Nema koja se nije prevodila barem 2-3 puta. Prema riječima ovih proizvođača, veterinar im je prije cijepljenja rekao da će doći do smanjenja mliječnosti na kraće vrijeme, a ostale nuspojave nije spominjao. Što se tiče mlijeka, mi smo neki dan čuli izjavu od našeg pomoćnika ministra gdje on tvrdi da jednostavno nije točno da mlijeko, kad mlijeko izgubi, da ono vrlo brzo se vrati. To ja ne znam, mislim, kako jedan čovjek koji je veterinar može tako nešto da izjavi. Mislim, to je totalno neozbiljno. To nije tako. To, ja vama kažem, to ne zna niko ko to ne radi. Vi kad jedanput izgubite litražu najbolje grla u štali ili koliko već imate grla taki, to vam je jako teško vratiti. Krajem tjedna proizvođačima mlijeka isplaćeno je ukupno 19 milijuna kuna naknade zbog pada mliječnosti kod životinja koje su cijepljene. Taj iznos nije smirio mljekare jer smatraju kako to nije ni približno onome koliko su izgubili s pobačajem teladi i padom proizvodnje. Naš stav udruge proizvođača mlijeka Brodsko-posavske županije je da mi nećemo dozvoliti cijepljenje dok nas se ne obešteti. Dajem potpunu podršku ovom ministru i vidim da je to jedan ozbiljan čovjek,
Ali meni je dosta ti priča i prebacivanje loptica s jednog ministra na drugog ministra. Pričali smo mi s ministrom. Odgovor je trebali ste postaviti pitanje to prijašnjem ministru i tak. I tak to ide, kak god koji dođe, tak se ta loptica kotrlja. A u biti smo tu gdje mi bitni. To je naše, to je naš gubitak. No rok za docijepljivanje je blizu, a ako mljekari to ne dopuste, platit će kazne. Ovim putem, ako ja mogu da pozovem sve ostale proizvođače mlijeka, da nas podrže u tome, jer svi mi tu gubimo. Ovo nije nama u interesu da se tu sad neko reklamira, ne znam ja šta, mi od toga nemamo ništa. Zašto recimo nije Mađarska cijepila? Može neko dati odgovor? Zašto Mađarska nije cijepila kad je ona isto susjed sa Srbijom gdje se pojavila, znači ta bolest? Nego smo kod nas cijepili, zbog čega? Mislim, jednostavno nemate odgovora na ta pitanja, niko vam ne daje odgovore. Klasnić tvrdi kako su hrvatski stočari bili pokusni kunići, te da se osjećaju izigrano od strane Ministarstva poljoprivrede, odnosno veterinarske inspekcije. Ako mi sad opet dozvolimo cijepljenje, znači koje bi trebalo krenuti 8. svibnja, ako nam se opet desi te nus pojave, pa gdje smo mi onda? Nama ministar, meni osobno, ministar se ne može da mi se zapreti, on je meni rekao da platit ćete kaznu, ne moraš ti cijep, kaže, platit ćeš kaznu. Pa nema problema, ja ću platit kaznu. Ja kad sve stavim na papir, meni je bolje da platim kaznu, ali ako mi budemo jedinstveni, ja mislim da mi nećemo platiti kaznu. Jer jednostavno ne mogu oni nas sve ucjenjivati. Tako da, oni nas mogu sada na više načina. Meni može trebati pasoš, putovnica, znači da mogu prodati svoje tele, ne znam ja šta. On jednostavno može reći nisi cijepio stado, ne možeš dobiti. I bit će vjerojatno taki ovaj, ali ne može to ići u nedogled. Ako poljoprivrednik ne dozvoli cijepljenje, veterinarska inspekcija izdaje rješenje o provedbi nadređenih mjera, te ono o zabrani prometa stoke i proizvoda s tog gospodarstva. Zatim slijedi obavijest o počinjenju prekršaja, čime započinje postupak kod nadležnog suda. Prema riječima ovih proizvođača, više im se isplati platiti kaznu, nego ponovo pretrpjeti strašne gubitke nakon cijepljenja goveda. Svaki usjev prirodnim putem iznese dio hranjiva iz tla, koja se sljedeće godine trebaju nadoknaditi gnojidbom. Kako bi poljoprivrednici bili sigurni u stvarno stanje i sastav zemlje, preporučena je analiza tla. Profesor s Agronomskog fakulteta iz Zagreba, Milan Mesić, tvrdi da su u Hrvatskoj još uvijek različiti pristupi spomenutoj aktivnosti. Tako se u istočnom dijelu Lijepe naše analiza češće radi nego u ostalim krajevima, ponajviše zbog blizine Osječkog zavoda za tlo. U ostatku Hrvatske to, nažalost, nije tako dobro. Dakle, općenito bi trebalo povećati količinu analiza i preporuka za gnojbu na temelju analize tla. Ne samo gnojbe, nego i primjene vapna, znači i ostalih zahvata, pa i u kontekstu fizike tla trebalo bi tu isto istražiti izbijenost i ostalo što utječe na plodnost tla. I svakako treba urediti taj sustav bolje, jer bih rekao da i ostatku Hrvatske treba napraviti jednu kampanju da se taj broj uzoraka koje se godišnje uzima poveća. Mladi poljoprivrednik iz Kaptola, Alen Humski, analizu tla primjenjuje već 10 godina. Njegova obitelj bavi se povrtlarstvom i ratarstvom na 90 hektara, stoga žele biti sigurni u što ulažu, kakva je zemlja i u količinu očekivanog prinosa. Mi smo to krenuli raditi isključivo radi nas. Što se tiče kiselosti u tlu i samog humusa, to mogu reći da je strašno siromašno. Sama kiselost ili pH vam je sada, ajmo reći, 3,5-4 negdje, znači, što znači jako loše. Humus u tlu je ono strašno. Iz tog razloga što danas sve manje i manje ima stoke. Znamo da stajski gnoj donosi taj jedan dio humusa u tlo. Tijekom analize tla uzimaju se uzorci zemlje s različitih površina i šalju u laboratorij. Kao i u većini djelatnosti, postoje povoljniji i skuplji postupci, ovisno o lokaciji i kvaliteti. Karikiram sada na površinu od hektar, sa početka uzmemo sa kraja i sa sredine i možemo eventualno još na par mjesta uzeti.
ta zemlja se jela pomiješa i šalje se u laboratorij na analizu. Zavisi ko šta, kakvu proizvodnju ima i takve, hajmo reći, potrebe ima. Jel da, bitno mu je čovjeku ko čovjeku stvari kakvu on proizvodnju ima, šta mu je ključno, koji elementi su mu ključni i tako se analiza pravi. Prema riječima našeg sugovornika, kvalitetna analiza odražava se i s boljim prinosom. Sigurno da se odrazi na samu proizvodnju. Vidite, zemlja ko zemlja mora imati u sebi nekakva svojstva da biljka može normalno funkcionirati. Ja ne kažem da to mora biti sve ekstra, ali jedan dobar dio u tom tlu tih organizama i toga svega te komponente mora biti da bi se odrazilo na samu biljku. U Hrvatskoj su tla dosta kisela i na nekima od njih biljke ne uspijevaju bez primjene vapna kojim se podiže pH vrijednost. Takvi tala ima u Hrvatskoj dosta. Ona se dodatno zakiseljuju primjenom visokih količina organskih gnojiva, primarnog gnojivke, tamo gdje se gnojivka primjenjuje. I ostala mineralna gnojiva isto zakiseljavaju tla, primarno dušična. Sva gnojiva sa sumporom također zakiseljavaju. Dakle, to je kontekst problema koji u Hrvatskoj postoji, on je prepoznat i njega struka rješava, ali on zahtijeva i sistematski pristup praćenju promjena, pri čemu u Hrvatskoj nije svugdje jednako znanje o tom problemu. Jedna od mjera za smanjenje kiselosti je i kalcizacija tla. Obavlja se dodavanje materijala koji u visokom postotku sadrže kalci, element neophodan za rast i razvoj biljaka. Kalcizacija tla se mora raditi postepeno, znači da ne bi stvorili kontraefekat. Znači idemo 2 tone, pa sljedeće godine 2 tone po hektaru, pa sljedeće 2 tone. Znači moramo imati taj nekakav redoslijed i taj nekakav proces da bi se to odrazilo na zemlju i da bi podigli taj pH na nekakav, ajmo reći, 6-7. Zbog intenzivne obrade, primjene uskog plodoreda, mineralne gnojidbe i neodgovarajuće organske gnojidbe smanjuje se humusnost tla. Šumska tla koja nisu obrađivana u pravilu su 40-60% bogatija humusom od poljoprivrednih površina, što je iznimno bitno za strukturu vode i ostale elemente plodnosti. Kod nas sadržaj humusa smanjuje se općenito od istoka prema zapadu, tako da tla na istoku imaju najveću količinu humusa, ona može biti 3-4 i više posto. U optimalnim slučajima prema zapadu to je manje, to je 1-1,5%, 2% je već super. Za poljoprivredne kulture, s obzirom na mineralnu gnojivu, s obzirom na obradu i agrotehniku koju danas koristimo, to ne znači puno sada, ali to znači u kontekstu klimatskih promjena, znači u kontekstu opće plodnosti tla, znači u kontekstu prirodne sposobnosti tla, da osigurava ona svojstva koja je nekada imala. U mnogim zemljama analize tla su redovita praksa, a najbolji primjer prema Mesićevim riječima je Amerika. Sjedinjene Američke Države su napravile sustav državnih privatnih laboratorija koji rade izuzetno veliki broj analiza. Njihovi farmeri su voljni platiti taj mali broj analiza. A u Europi postoji isto tako puno boljih primjera gdje je to dovedeno do nekog, kako bi rekao, uređenog sustava, znači Belgija, Nizozemska, Njemačka, Francuska, dakle zemlje koje imaju, kako bih rekao, određenu tradiciju u tome i koje drže do toga. Kutjevački vinari diljem svijeta priznati su proizvođači najbolje graševine, ali ovo idealno podneblje pod Krndijom omogućava vrhunske berbe i nekih drugih sorti. Tako je odlične rezultate postigao poznati kutjevački vinar Branko Mihalj, koji je za Portugizac 2016. dobio srebrnu, a za berbu 2015. zlatnu medalju na prošlotjednom svjetskom ocjenjivanju Portugizaca održanom u Pečuhu. Od ukupno 101 uzorka, 16 ih je pristiglo iz Hrvatske. Članovi Međunarodnog stručnog povjerenstva bili su vinski stručnjaci iz Južne Afrike, Kine, Japana, Kanade, Austrije, Letonije, Italije, Španjolske i Mađarske. Portugizac je nekad donio u Kutjevo pokojni Jambrović, moj otac je ga posadio i mislim to je neka obiteljska tradicija da moramo imati Portugizca i moramo imati graševine. I to su za nas dva najvažnija vina, a uz to smo prihvatili ove moderne pristupe svjetskih Merlova, Cabernet-a, Rajskog rizlinga, Traminca, zato da pokažemo da se u Kutjevu mogu proizvoditi u ovom dijelu ispod Krndije
koja je najjača gora za graševinu u svijetu, da se mogu i ostale sorte proizvoditi. Prema riječima našeg sugovornika, Portugista se može više popiti od ostalih crnih vina koje obično imaju veći postotak alkohola. Iako je Kutjevo svjetska prijestolnica graševine, uz Branka ima još nekoliko kvalitetnih proizvođača ove zanimljive, ali i zdrave sorte. Inače, Portugizac je i poznat po tome da on je jedan, u njemu ima, ako se dalmatinci hvale sa plavcem malim i njegovim antioksidansima, resveratrolom koji je potreban za dobru preventivu ovih bolesti krvožilnog sustava, mnogi stručnjaci su rekli da upravo tih sastojaka antioksidansa ima upravo u Portugizicu najviše. Znači, Portugizac kao lijek, nekad su govorili da, iako mislim da tu ima malo i legendi, da je on važan za neku muškost, ali žene ga vole piti isto zato što nije težak, nije velik. On je pitko, lijepo vino, vino veseljaka i zaljubljenih. Portugizac je samo jedna od 8 sorti vinarije Mihalj i njegova obrada je najskuplja. Unatoč tome, nastavit će se obiteljska tradicija proizvodnje ove sorte. To se sve mora raditi ručno ovdje iznad kuće. Mora čovjek nositi 35 kila na leđima da prska, nije to, ne može se raditi traktorom, ali je to nekakav nasljeđe. Očevo i obiteljska tradicija koju nema šanse da će napustiti. Ljudi ga baš ne prepoznaju jer ga ne poznaju. Ali kad bi ga upoznali, ja vjerujem da drugačije razmišlja. Graševina inače bila, ja govorim, dio hrvatske nekulture, pila se kao gemišt, a mislim da ona, posebno u zadnje vrijeme, mi dokazujemo da ona može biti svjetsko prepoznato vino i da je sramota čak dodati vodu, voda se može biti poslije. Kod Portugizca se on isto tako pije čisto i ne napije se čovjek jer nema puno alkohola. A ima sve one draže ljepote, mirisa, okusa. U Mihaljevom podrumu izložena su priznanja i nagrade, a najvrijednija je ona sa Zagrebačkog velesajma za graševinu 2008. godište. Tada je u konkurenciji vina iz 15 zemalja bilo najbolje ocjenjeno hrvatsko, ali i međunarodni šampion, što je ogromno priznanje. Isto tako, na po njemu najjačem festivalu graševine u svijetu koji se održava u Kutjevu 2011., 13. i 14. godine dobio je zlatnu medalju, kao i za ovogodišnju mladu graševinu na Vinkoviti u Bukovlju. Kako je graševina sorta koja mora odležati do rujna, ponovo se očekuje dobar uspjeh u Kutjevu. Kutjevo mora biti mjesto gdje će sve graševine svijeta doći na naš festival i da se natječu. Znači, to vam je ko Liga šampiona u nogometu. Za kraj, Mihalj je otkrio kako napraviti kvalitetan Dionizov napitak. Bez ljubavi ništa. Najvažnije je, ne možete imati najbolju graševinu na svijetu ako ne živite u Kutjevačkom vinogorju. I to u ovom dijelu od Vetova do Gradišta. Znači, prvi uvjet je da ste pod Krndijom. Drugo, da je položaj pod Krndijom dobar. Treće, da ne idete na velike urode. Četvrto, da obrada mora biti ekološka ili na razini ekološka. Peto, da ako nemate ljubavi prema tome, ako vidite samo novac, onda nema šanse da će to proizvesti. I onda njegovanje u podrumu. Neko govori da razgovara sa vinom, ja ga probam stalno. I onda držanje, posebno graševine, što dulje na talogu, da bi ona dobila snagu za život. Kiša nije spriječila zaljubljenike u bio uzgoj povrća i drugih kultura da sudjeluju na praktičnom dijelu tečaja Ekološki vrt na imanju Trudi i Stjepana Boršaš iz Vidovaca, gdje su učili razne tehnike poboljšanja proizvodnje i plodnosti tla. 20 entuzijasta pod kišobranima je pomno pratilo i opijalo savjete iskusnih proizvođača. To je sada drugi puta tečaj. Prvi je bila u kraj drugi mjesec. To je teoretski bila i to što je bila teoretski onda je sada danas po kiše praktično. Pitanje je zašto je važno stari ili autotohni vrste, nije hibride, koji mogućnost imamo više za stari vrste nego F1. Da mi možemo birati što mi volimo jesti i da ostane to tak. Kad mi gledamo na drugi firme koje to produciraju, oni naravno gledaju na svoju, a ja volim jesti što mene paše. Upravo to je razlog zašto se Trudi odlučila na organizaciju ovakve vrste tečaja.
prije 16 godina doselila je u Hrvatsku gdje je mnogo njezinih istomišljenika, prijatelja prirode i eko uzgoja. Mene je danas važno da ja pokažem da može se sa manje posao praviti vrt koji dobije dosta za jesti i stravi zemlje i da možemo sa neki posebni način još kvalitetu zemlje preko godinama pozitiv zaraditi. Prirod nikad ne ima prazna zemlje, nikad. Vi možete u snijeg ići u šumu, pravite listna strana, snijeko strane imate otvorene zemlje. To u naši bašće koje su čist kao sa usisavač ne možemo. Naglasak radionice bio je na slaganju kompostne hrpe, a posebno na načinu iskoristivosti granja i svega što se oko vrta smatra otpadom. Uz podršku savjetodavne službe podružnice Požeško-slavonske županije, na radionici je svoja iskustva podijelila i Lucija Palavra iz mjesta Ugarci, koja kompost priprema sastavljanjem različitih slojeva. Sloj granja, sloj stajskog gnjoja, sloj zelene trave. Miješam ove preparate po 10 minuta i svaki taj sloj špricam sa tim preparatima. Na kraju pošpricam sa valerijanom da bi se mogala zadržati toplina i regulirati toplinski procesi. Kompost je dobar za sve, znači od uzgoja povrća u poljoprivredi, u žitaricama, uzgoja voćaka, znači tu ne možemo sve što radimo u prirodi, kompost je dobro došao. To ne smatram reciklažom, nego smatram doprinosom prirodi, ljudima i zdravoj ishrani. Vlasnica imanja Drvo života govorila je o biodinamičkim preparatima za kompost s kojima se poboljšavaju biljke, tlo i priroda. Stolisnik djeluje regulativno na izmjenu kalija u biljkama te uređuje procese dušika, ugljika, sumpora i kalija u kompostu, tlu i u prirodi. Imamo preparat 503 koji je napravljen od kamilice. U kamilici djeluje sumpor u sasvim finim količinama zajedno sa kalcijem. Preparat kamilice zadržava dušik u kompostu, gnjojivima, sprječava njegovo ispiranje, oživljuje tlo te pridonosi otpornosti i zdravlju biljaka. Preparat koprive regulira količine željeza i dušika u tlu. Preparat 500 je hrastova kora. Pored toga što je bogata kalijem i taninom, kalcijum sprječava razvoj gljivica, a tanin djeluje kao insekcid. Znači sprječava negativno truljenje u o samom kompostu. Polaznici su imali priliku učiti o hibridnom i sortnom sjemenu, prednostima i nedostacima mješovitih kultura, pripremi gredica za pokusnu sjetvu, sadnji biljaka prema uputama dobri i loši susjedi te izradi tera preta i gnojnica od koprive. Tera preta je iznimno plodno tlo koje se nalazi duž amazonskog bazena, a tako se naziva i postupak popravljanja plodnosti zemljišta dodatkom ugljena. Tera preta, recimo, što je jedan način ko se može praviti zemlje vrijednosti i koji može 5 puta više vode skupiti u ugljen nego inače zemlje, recimo. To su stvari koje vi ne morate non stop praviti. Ako vi uvijek to na homeopatske doze dajte, onda to je jedan proces koji se vrijedi puno godine. 7. godinu zaredom na imanju Trudi i Stjepana Boršoš organizirana je i razmjena presadnica. Njihova namjera je održavanje biološke raznolikosti, čuvanjem i uzgajanjem jestivih te ukrasnih autohtonih kultura, kao i biljaka iz drugih podneblja. Došao sam da podržim gospođu Trudi u njenom nastojanju da sačuva stare sorte sjemena, znači paradajzova i svih ostalih povrća. I sam se borim na tu temu. Važno je zbog biološke raznolikosti. Biološka raznolikost je tu jako bitna, znači da nas ne unište sa GMO sjemenom i da sačuvamo to, jednostavno to treba sačuvati. Ja vjerujem da se ništa od ovoga ne može kupiti u apotekama i u sjemenarama. Problem je sa domovim sjemenom koje se može kupiti u apotekama i sjemenarama, što ono obično ne niče. Ono ima jako slabu klijavost. Recimo, ja sam uzeo sam nekog sjemena ono u trgovini onako, uz put, ništa to nije niklo, ni mrkva, ni peršin, ni cele, ništa nije niklo. Samo sam platio vrećicu praznu,
Ko da sam uzeo praznu vrećicu, sve te platio. Na manifestaciji se okupilo 30 posjetitelja iz Požege, Zagreba, Slavonskog Broda i drugih krajeva Hrvatske koji su razmijenili iskustva o uzgajanju, njegovanju i konzumiranju plodova. Ja mislim četvrti put, pa jednostavno druženje i razmjena sadnica, upoznavanje sa sadnicama i učenje od trudi. Trud je izvrstan učitelj, puno zna i uvijek se sazna nešto novo od nje. Ja nemam svoje predstavnice, ali prijateljice nije mogla doći, pa sam donala njene rajčice, batat, nešto paprike. Prijateljice koje su došle sa mnom imaju isto nešto od ljekovitog bilja. Znači, kod nas u vrtovima raste stvarno raznoliko. Bilje nastavimo što različitije, a kod trudi se može naći stvarno vrsta rajčica koje se ne mogu naći nigdje u trgovinama. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Emisiju Zlatno klasje potražite u videoteci Poljoprivredne televizije. Lijep pozdrav!